tko će igrati na tom stadionu? Hoće li na tom stadionu igrati Dinamo i možda još jedan zagrebački prvoligaš, ili je to predviđeno samo da se događaju velike nacionalne utakmice? Pa sadržaj tog stadiona će definirati i igru na tom stadionu. On je prije svega nacionalni, bit će podređen nacionalnim tekmama. Pa nećemo valjda radi 3 ili 5 utakmica godišnje graditi taj stadion. Normalno da će taj stadion koristiti oni koji budu upravljali tim stadionom na optimalan način, racionalan, efikasan, djelotvoran, racionalan i primjeren situaciju u kojoj živimo. Ja obično ne volim vrtiti zeca dok je on u šumi. Vrti zeca dok je u šumi, treba ga staviti na ražanj pa ga vrtiti. A zec je još u šumi. Prema tome nisam razgovarao sa Dinamom. Igrat će svatko na tom stadionu koji bude mogao ispuniti uvjete i platiti da igra na tom stadionu. Pa neće ništa biti džabe. Nema u tržnoj priči ništa džabe.